Najveća laž o komunikaciji. Postoji jedna vještina koja odlučuje o tome kakav ćete život imati. Nekoliko ste pametni, nekoliko radite, nekoliko znate. Većina ljudi nikada je ne savlada. To je komunikacija. Rekli su vam da se neki ljudi s tim rode, da su harizmatični, da imaju dar govora. To je laž. Komunikacija nije dar. Komunikacija je vještina. I kao svaka vještina može se naučiti, uvježbati i usavršiti. Ako znate komunicirati, ljudi vas slušaju. Ako znate komunicirati, ljudi vam vjeruju. Ako znate komunicirati, konflikti se gase prije nego što eskaliraju. Danas ne učimo kako da pričate više. Danas učimo kako da budete razumljivi, poštovani i shvaćeni. Dobrodošli na kanal Treba da znaš. Zašto većina ljudi loše komunicira? Najveći problem u komunikaciji nije govor. Najveći problem je slušanje. Većina ljudi ne sluša da bi razumjela, sluša da bi odgovorila. Dok druga osoba priča, u glavi već spremamo svoju rečenicu, svoj argument, svoju odbranu. Zato većina razgovora nisu dijalozi. To su dva monologa koja se sudaraju. Drugi problem je iluzija transparentnosti. Mi vjerujemo da su naše emocije očigledne drugima, da se vidi kako se osjećamo. Ne vidi se. Ljudi nisu čitači misli. Ako ne kažete jasno, ne postoji. Ako ne provjerite razumijevanje, nema komunikacije. Zato dolazi do nesporazuma, zato dolazi do svađa. Zato se odnosi hlade. Temelj majstorske komunikacije je SR princip. Postoji jedan okvir koji stoji iza svake zdrave komunikacije. Jedan princip koji kada ga savladate mijenja sve. Zove se SRP. Slušaj, razumi, potvrdi. Jednostavno ali moćno. Slušaj, moć pažnje. Slušanje nije šutnja. Slušanje je fokus. Kada slušate nekoga, pokažite to cijelim tijelom. Telefon dolje, pogled prisutan, tijelo okrenuto prema osobi. Napravite svjesnu pauzu nakon što osoba završi rečenicu. Ne uskačite odmah. Ta kratka tišina govori, razmišljamo o onome što si rekao. Ljudi koji prave pauzu djeluju sigurnije, stabilnije, autoritativnije. Razumi detektiv, ne sudija. Razumijevanje znači ići ispod riječi, ispod onoga što je rečeno. Svaka poruka ima emociju ispod površine. Strah, frustraciju, potrebu da bude shvaćen. Postavljajte pitanja koja otvaraju, a ne zatvaraju razgovor. Ne zašto, već kako i šta. Kako si se osjećao tada? Šta ti je bilo najteže? Šta ti je sada potrebno? Zatim ponovite suštinu onoga što ste čuli svojim riječima. Ne da biste pokazali pamet, već da biste provjerili razumijevanje. Ako sam te dobro shvatio, to je jedna od najmoćnijih rečenica u komunikaciji. Potvrdi. Najmoćniji dio. Ovdje većina ljudi griješi. Potvrda ne znači slaganje, potvrda znači priznanje tuđeg iskustva. Ljudi se ne smiruju kada ih ispravljate. Ljudi se smiruju kada ih razumijete. Rečenice koje ruše zidove. Razumijem zašto se tako osjećaš. To ima smisla iz tvoje perspektive. Na tvom mjestu bih se vjerovatno isto osjećao. Kada potvrdite emociju, osoba više nema potrebu da se brani. Tada razgovor prelazi iz sukoba u saradnju. Primjena u stvarnom životu. Zamislite svađu sa partnerom. On ili ona kaže nikad me ne slušaš. Instinkt kaže branite se. Ali majstor komunikacije radi suprotno. Sluša, razumije, potvrđuje. Čujem da se osjećaš zapostavljeno. Žao mi je zbog toga. Tenzija pada. Razgovor se otvara. Isto važi na poslu. Isto važi sa klijentima. Isto važi sa porodicom. Ljudi žele jedno, da budu shvaćeni. Kako postati majstor praksa? Ne morate sve promijeniti odjednom. Postavite sebi jedno pravilo. Jedan svjestan razgovor dnevno. Jedan razgovor u kojem ne prekidate, postavljate jedno pitanje, potvrdite osjećaj. Na kraju dana zapitajte se, šta sam danas slušao bolje nego juče? Napredak je brz kada je namjeran. Napredni nivo, govor tijela i granice, više od polovine komunikacije nije u riječima, već u govoru tijela. Ako riječi govore jedno, a tijelo drugo, vjerujte tijelu. Također, dobra komunikacija ne znači da pristajete na sve, znači da znate postaviti granice bez agresije. Koristite ja poruke. Ne optužujte, izrazite osjećaj i potrebu. To je snaga, ne slabost. Zaključak. Prava moć, najuticajniji ljudi nisu oni koji najviše pričaju. To su oni koji najbolje slušaju. Ako želite poštovanje, slušajte. Ako želite uticaj, razumite. Ako želite autoritet, potvrđujte. Komunikacija mijenja odnose. Odnosi mijenjaju život. Ovo je treba da znaš. Znanje koje vam daje prednost u stvarnom svijetu. Ako želite da ljudi slušaju vas, prvo vi naučite slušati njih. Pretplatite se naš, ovdje učimo psihologiju koja funkcioniše u stvarnom životu. Napišite u komentar. Koji razgovor ćete danas voditi drugačije?